Ovim putem su prije 16 godina pripadnici 14. domobranske pukovnije ušli i oslobodili svoj grad, te se upravo 6. kolovoza obilježava kao Dan grada Slunja. Udruga Hrvatskih branitelja Domovinskog rata organizirala je tradicionalnu 6. hodnju Hrvatskih branitelja na pravcu Kamenica Slunj. Ove godine pridružili su im se članovi udruge ZNG Klek Ogulin, povijesne postrojbe Karlovački počasni vod ZNG 91. Oldtimer klub veteran Lučko 91. iz Zagreba te pripadnici policije policijske postaje Slunj. Čestitao bih svima vama na veličanstvenoj pobjedi u vojno-redarstvenoj akciji Oluja, jer svi mi žitelji s ovog prostora smo na neki način sudjelovali u toj akciji, da li kao borci na prvim linijama, da li kao logistika, da li obitelj koja je u takvim akcijama više nego bitna, koja daje potporu onim koji su bili u prvim redovima. Vodočašće je kao i prethodnih godina organizirano pod nazivom Putevima Oluje, sa jednim jedinim ciljem da se nikad ne zaboravi. Svim hrvatskim dragovoljcima, braniteljima, policajcima, specijalcima, za mene su svi branitelji. Svima vama koji ste dali svoj doprinos, a poglavito obiteljima poginulih, nestalih i umrlih, da izdrže i da smo mi stalno sa njima i da dijelimo bol i tugu. Samim činom hodočašće upućujemo spomen na sve one koji su za neovisnost naše domovine Hrvatske dali najviše što mogu, svoj život. Kao središnji događaj održana je svečana sjednica grada Slunja. Sjednici su nazočili predstavnici grada predvođeni gradonačelnikom Ivanom Bogovićem, kao i brojni počasni gosti. Iskrene čestitke gradu uputio je i predsjednik Hrvatskog sabora Luka Bebić. 16 godina nakon pobjedonosnog ulaska u grad, naviru slike uništenja u svakom pogledu. Ali opet postoji tolika želja da se obnovi sve što je agresor uništio. Vjera u povratak i optimizam najvažnija je odlika ljudi, na što se svojim riječima posebno osvrnuo gradonačelnik grada Slunja Ivan Bogović. Danas je doista veliki dan za naš grad, za sve Slunjane, sve nas koji smo tijekom 4 godine progonstva svakodnevno iščekivali dan kada ćemo se vratiti u svoj grad i na svoje domove. Javna priznanja dodijeljena su Mirjani Puškarić za osobni doprinos i angažman pri Gradskom društvu Crvenog križa, Mili Peciću za rad na župskim internet stranicama i Nikoli Živčiću na promociji prirodnih, kulturnih i povijesnih vrijednosti Slunja. Kad ste me pozvali, onda sam htio malo prokomentirati i ja ove nagrade i mislim da su dobro pogođene i ja nagrađenima od srca čestitam, a gradonačelniku i svima građanima još jedan put čestitam Dan grada Slunja. Moramo nastojati u godinama koje dolaze kazivati istinu i svoja sjećanja posebno mlađim generacijama i da slogan da se nikad ne zaboravi uvijek bude prisutan.